Radimo umjetne pjegice. Sve što nam treba za ovo je henna pasta. Ovo je smeđa. Ne znam zašto se bojim počet s ovim. Di sve kad trebaju ići pjegice? Pišite mi u komentare jel vi imate pjegice ili ne. I ako ih imate, jel ih volite, imate ili žalite za što ih imate. Parinko, da imam varičele, a ne. Ja ću sad morat nosiš biljku 5 dana zbog ovoga. 2 tjedna ovo traje na faci. Idemo na rezultate.